Kopar je jednogodišnja aromatična biljka koja preferira uzgoj u hladnijem dijelu vrtlarske sezone. Dakle, ili u proljeće, ili negdje potkraj ljeta i tijekom jeseni. Riječ je o biljci koju primarno uzgajamo zbog aromatičnih pernatih listova koji neke podsjećaju na mješavinu anisa, limuna i peršina. Dakle, riječ je o jednom jedinstvenom okusu, jedinstvenoj aromi. No, postoje neke vrste koprova, na primjer indijski, koji se uzgaja isključivo zbog sjemenki. I one su nešto izduženije i svjetlije od ovih, dakle ovdje je riječ o evropskom kopru. Ovaj cvijet u mojoj ruci uzela sam sa biljke koju sam uzgojila u proljeće. Dakle, biljka se u međuvremenu osjemenila i evo sada su te sjemenke suhe i spremne za novi ciklus uzgoja. Dakle, to je jedan način ili naravno onaj jednostavniji da jednostavno nabavite paketić sa sjemenom i započnete uzgoj ove fantastične biljke. Kopar možemo uzgajati direktnom sjetvom na gredice, no ja to ne bih preporučila zato što rezultati mogu biti prilično neravnomjerni. Osim naravno ako nemate savršenu usitnjenu površinu tla i savršeno pripremljenu gredicu. Prema tome puno je bolje kopar posijati unaprijed u neke posudice i na taj način dobiti zapravo neku vrstu presadnice. To su zapravo skupne presadnice. Jer kopar zapravo ne podnosi dobro presađivanje. Prema tome, bez obzira sijemo li ga omaške ili u kućice, uvijek ćemo ga kasnije morati na gredice presaditi u skupinama. U svakom slučaju, ako ga sijete omaške i želite ga uzgajati negdje uz prozor, onda je dobro da najprije navlažite površinu tla, zatim ravnomjerno rasporedite sjeme i nakon toga ga pokrijete slojem substrata debljine barem 1 cm. Jer biljka je sklona izduživanju i o tome treba voditi računa. Međutim, puno je bolja opcija ako kopar sijemo u kućice, dakle u male jamice u koje sijemo zajedno po 5-7 sjemenki. Na taj način dobivamo kasnije nešto što izgleda kao maleni čuperci i što je puno, puno jednostavnije kasnije tijekom berbe i održavanja. Otprilike tjedan dana nakon sjetve pojavit će se prvi zeleni dijelovi, dakle pojavit će se klijanci koje ćemo prvo prepoznati po pojavi dvije supke, a još jedan dana kasnije pojavit će se i prvi karakteristični pernati listovi. I upravo u toj fazi biljke možemo napokon presaditi na trajno mjesto ili u vrt ili možda čak u neke ukrasne posude. Jer kopar bez ikakvih problema možemo uzgajati na balkonu jer doista ne zauzima puno mjesta. Otprilike tjedan dana nakon sjetve pojavit će se klijanci, dakle primijetit ćete pojavu prvih zelenih supki, a još tjedan dana kasnije i pojavu prvih pravih listića, onih pernatih po kojima je kopar zapravo prepoznatljiv i karakterističan. Ako ste kopar sijali negdje u kući, dakle u posudicama koje ste smjestili uz prozor, vrlo je vjerojatno da će se biljke izdužiti, kao što je na primjer ovdje slučaj. No to vas ne treba brinuti, trebate samo voditi računa o tome prilikom presađivanja. I te biljke jednostavno u tim skupinama posaditi malo dublje kako bi bile čvršće, stabilnije i kasnije se ne bi prevrtale. Što se tiče njege tijekom rasta, kopar zapravo ovisi o samo dvije stvari. Prvo, izbjegavajte sunce, on ne voli niti sunce, niti visoku temperaturu, dakle posadite ga negdje na neko sjenovito mjesto. I druga stvar, vlaga. To je biljka koju morate doista redovno zalijevati. U slučaju da to propustite, primijetit ćete na biljci pojavu žutih listova.
Kopar beremo dok je biljka još mlada. Dakle, ona čuva svoju aromu i kasnije kad biljka procvjeta, no to nije niti taj miris, niti taj okus. Prema tome, kada kopar dosegne visinu od nekih 20, maksimalno 30 cm, onda je zapravo idealan za berbu i onda on ima one aromatične pernate listove koje koristimo u kuhinji. Beremo ga na dva načina. Jedan je način da optrgavamo vanjske listove. No to ne bih preporučila, na taj način ostaje ono središte biljke koje se zatim vrlo brzo izdužuje i stvara cvjetnu stapku i kasnije se osjemenjuje. Prema tome, puno je bolje zapravo biljku šišati, odnosno rezati cijeli snop gornjih listova, s time da naravno moramo paziti da uvijek ostane onaj središnji dio kako bi biljka stvorila ponovno još jednom listove, regenerirala se i na taj način omogućila nam barem još jednu berbu. U svakom slučaju, kopar je najbolje sijati kontinuirano, možda svaka dva tjedna i na taj način zapravo osiguravate si te svježe listove koji su i najukusniji. Upotreba kopra je vrlo široka, dakle on se može koristiti svjež. Ja ga, na primjer, vrlo često stavljam u salatu od krastavaca i jogurta, ali naravno i u razna kuhana jela. Jedno od mojih najomiljenijih je varivo u kojem u šalšu dodajem ribanu tikvu i onda kopar. Dakle, vrlo jednostavno jelo, ali fantastično upravo zbog te arome koju kopar daje tom jelu. U svakom slučaju trebate znati da osim u svježem stanju kopar možemo koristiti i kao biljku koja se zamrzava jer se odlično čuva, isto kao i bosiljak ili špinat ili razne druge biljke. No, ako želite, možete kopar čak i osušiti. U svakom slučaju, najbolji je svjež. Ali ako ste ga ubrali i ne planirate ga odmah potrošiti, svakako ga stavite u čašu sa vodom jer je biljka nježna i može vrlo lako kloniti.